Pozdrav ekipa. Pa pitaju me zašto je digitalni marketing tečaj taj tečaj koji moram upisati u moru drugih sličnih tečajeva. Pa prva stvar, ovdje radiš u kreativnom prostoru, u maloj grupi, jednostavno objašnjavam, radimo dosta praktičnih zadataka, osjetit ćeš tu atmosferu rada u digital marketing agenciji. Vidjet ćeš kako druge kolege rješavaju iste probleme, ali sa različitim rješenjima. I to je ono bogatstvo što nudi digitalni marketing, da možeš biti originalan. Još jedna stvar, stećeš samopouzdanje, stećeš jednu dodatnu vrijednost koju nisi možda ni mislio da posjeduješ. Možda nisi ni mislio da si kreativan, da možeš raditi u digitalnom marketingu bez završene neke prethodne škole ekonomskog ili informatičkog smjera. Ovdje uvjet nije upis ako imaš neku od završenih prethodnih škola. Ovdje su svi dobrodošli, samo treba imati volju za radom i za učenjem. 20.11. starta nova grupa, upiši se, čekamo te, popit ćemo kavicu, učiti, družiti se, snimati. Vidjet ćeš da će ti se isplatiti tvoj trud i tvoj uložen novac. Pozdrav!